Vespa klub Hrvatska proslavila je 10 godina djelovanja vožnjom i posjetom hrvatskim Vespa klubovima na obali, od krajnjeg sjevera do juga. Vožnja Vespa Oldies Adriatic Tour završila je utorak popodne u Dubrovniku dolaskom Vespaša na Stradun. Zavod za obnovu Dubrovnik pozvao je stručnjake i građane kao i novu gradsku upravu da se uključe u javnu raspravu o Pustijerni, jedinom dijelu grada unutar zidina koji još nije iskorišten niti nagrđen. Arheološkog nalazišta koje je od potresa 1979. stoji ograđeno i nedostupno za javnost. Učenici drugog razreda slikarsko-dizajnerskog odjela umjetničke škole Luke Surkočevića u četvrtak su uz podršku profesora, obitelji i prijatelja po prvi put izložili svoje likovne radove u galeriji mladih. Na izložbi Dubrovački mali salon predstavljena su djela Dubrovačkog likovnog kruga u galeriji Hrvatske matice iseljenika. Nemoćan ko nije bio. Dramske i glazbene radionice doma Marina Držića pod nazivom Tko srce dava, svega sebe dava, predstavljene su u ljetnom kinu Slavica. Učenici osnovne škole Marina Držića okupljenima su predstavili što su sve pripremali kroz dramske i glazbene radionice u domu Marina Držića. Ma gluh jak kamen na njegov plać stoji. Primopredaja vlasti održala se jutros u 8 sati u salonu grada Dubrovnika. Povjerenica Vlade Republike Hrvatske Nada Medović, koja je posljednjih 6 mjeseci tehnički vodila grad, novom je gradonačelniku Matu Frankoviću predala izvještaj o stanju gradskih projekata i financija. Time je Franković i službeno postao gradonačelnik grada Dubrovnika.